Pa nećemo mi određivati, ali ne znam, meni pada na pamet pored sabornice, kako ga zovemo, plavi salon. Plavi, crveni, žuti, zeleni, ima ih nekoliko. Ima ih u bojama. Zašto ne bi, recimo, bio to salon dr. Savke Dapčević-Kučar, vrhunske znanstvenice. Evo, baš sam neki dan malo se prisjećajući, slušao njezine govore. Ta snaga, taj eros i ta karizma koju je ta žena imala je bila nevjerojatna za ove mlađe koji se toga ne sjećaju. To je sasvim sigurno iznimna povijesna osoba u jednom iznimno povijesno važnom trenutku. Poštovani novinari, vezano uz današnje glasovanje, najvažnija točka koja se danas očekuje je glasovanje o oporbenom prijedlogu o opozivu premijera. Prije svega, kako je stajalište kluba Socijaldemokrata, hoćete li svi glasovati unisono o tome? Pa ja mislim da oko dvije stvari se, ili na dvije stvari se ogleda da li je netko oporba ili je pozicija. To je upravo izglasavanje povjerenja članovima vlade, uključivo dakle i premijera, i kod izglasavanja proračuna. Oko svih drugih pitanja se može raspraviti, oko ovoga ne. Dakle, naša pozicija kao oporbene stranke je u tom smislu potpuno jasna, ali već kad me pitate mogu izraziti svoje žaljenje što ta rasprava za koju se možda unaprijed zna kakav će joj biti ishod kad je riječ o glasovanju, nije iskorištena bolje i od strane oporbe, ali i od strane vlade, da se rasprave, to je bila dobra prilika, krucijalni, važni, ozbiljni problemi s kojima se Hrvatska suočava i da se rekapitulira možda 7 godina vladavine ove ekipe HDZ-a, predvođene Andrejem Plenkovićem, koja nije poduzela niti jednu ozbiljnu i važnu reformu za ovu zemlju. Oni su se pokazali donekle vještim u tim dodjelama helikopterskog novca, ja bih rekao pa pomalo čak možda i korumpiranju dijela biračkog tijela, dodjelom subvencija, jednokratnih pomoći itd. Ali ono što bi trebalo omogućiti stabilniju socijalnu, egzistencijalnu situaciju velikog broja ljudi se nije napravilo. Hrvatska je zemlja i država koja o dva ključna resursa uopće ne brine 30 godina. Riječ je o prostoru kojim se ne gospodari, koji je devastiran, o kojemu nema nikakve vizije što ćemo s njim, kao ključnom resursu, i riječ je o ljudima. Mi nemamo registar stanovništva. Mi smo od ulaska u Europsku uniju, Europskoj uniji podarili 400.000 ljudi u radnoj, fertilnoj dobi i to je strahovito, mi govorimo da smo mi neto primatelji. Pitanje smo li mi neto primatelji s obzirom na milijarde koje su nam otišli kroz ljude u koje smo uložili u njihovo obrazovanje, a ostali bez njihovog doprinosa razvoju ove zemlje. To su pitanja u kojim ja volio da smo razgovarali umjesto uvreda, osobnih razračunavanja i poniženja Sabora kojega smo doživjeli dodatno od predsjednika vlade. Kada se vrijeđaju zastupnici međusobno, to je podnošljivo. Ali kada netko vrijeđa s pozicije vlasti koja raspolaže represivnim aparatom, to je negiranje samih primarnih temelja i uzusa demokracije. To smo imali prilike vidjeti sprdno sa ovom institucijom, sa građanima, jer mi simbolično predstavljamo narod ove zemlje i to je bilo nedopustivo. Žao mi što to možda nije apostrofirano u većoj mjeri i što se o tome premalo govori, mi se čini da smo se već navikli da se ovu instituciju isključio promatra kao prčvarnicu u kojoj se razgovara o nebitnim stvarima, a važne stvari se događaju negdje drugdje. Recite sami da se na ovakvim točkama, dakle, prijedlozi opoziva, prijedlozi proračuna, oporba pokazuje da je doista oporba. E sad, što se tiče današnjeg glasovanja o ovoj točki, pojedini zastupnici, poput gospodina Patrijana, su već unaprijed rekli da će biti suzdržani. Može li netko tko je suzdržan u ovom trenutku zapravo smatrati se oporbom?
Pa meni je teško procijeniti, vidjet ćemo kako se dalje ponašati, ali ovo je situacija u kojoj se zapravo jedina situacija u kojoj se gleda ili netko jeste oporba ili ne. Ako on nije za taj prijedlog, bez obzira od koga inicijativa dolazila, kako čak i bila argumentirana, i o tome mi imamo rezervi u našem klubu, način na koji je obrazlagano, ali to nas ne sprečava da mi jasno i razgovjetno ne kažemo da ne možemo podržati ovu vladu, jer imamo, iznosili smo brojne primjedbe i razloge zbog čega je to tako. Zato i jesmo oporba. Možete li malo pojasniti zašto ste malo prije spomenuli to da je u Saboru nedopustivo bilo to da se neko ko raspolaže represivnim aparatom tako odnosi prema saborskim zastupnicima, na koji način su oni ugroženi time što predsjednik vlade raspolaže ili podavnik raspolaže represivnim aparatom? To je generalna, to je naprosto generalna politička činjenica. Ono na što sam ja u svojoj raspravi u kasno noćnim satima upozorio, da se demokratičnost ogleda u tome da gospodin Plenković kao predsjednik HDZ-a može biti i bezobrazan i polemičan i glup i neutemeljen, kao i njegovi zastupnici. Isto se to odnosi na oporbu. Ali kada on govori kao predsjednik vlade i u dokumentu koji je poslao kao obrazloženje, očitovanje na tu interpelaciju, se u tom službenom dokumentu koji ima ur broj vlade, klasu, ostaje u arhivi. Kada se u takvom dokumentu kvalificira oporba kao ovakva koja izdaje nacionalne interese, oni koji se, ne znam, bezvezno, nepotrebno, ne znam kako su, još jedan čovar, ne znam, to je nedopustivo. To vlada ne može odašiljati kao poruku. Ali kakve veze ima s time to što on raspolaže represivnim aparatom? Pa zato... Saborski zastupnici izloženi, to me zanima. Zato što je imati vlast u državi jedna pozicija, a druga je biti u oporbi. Zato mi, niko neće ugroziti iz oporbe, ako ne znam kaže, ne znam kako teško riječ, ali mi imamo već primjera atakiranja na demokratske institucije i sustav od strane vlasti. Ali saborski zastupnici imaju, zaštićeni su, imaju imunitet i tako dalje. Mogu reći što god hoće. Dakle, na koji način su oni ugroženi ili opasni? Ne svodimo to na razinu. Ja govorim na općenitoj načelnoj razini da vlast države, to je naša vlada, vlada svih građana ove zemlje, nema pravo saborske zastupnike kao predstavnike građana na bilo koji način kvalificirati, sotonizirati, stigmatizirati. To mogu kao politički takmaci. I u slučaju, mi smo svi glasali, odnosno osim jednoga kolege, za recimo obučavanje ukrajinskih vojnika u Hrvatskoj. Ali to ne daje pravo, može dati meni, koji sam glasao tako da se suočavam sa kolegama iz oporbe koji to nisu učinili. Može dati iz koalicije vladajuće koja je, ali ne može dati vlasti pravo. Ja ne znam, to je elementarno pitanje demokratskog ustroja jedne zemlje. Zašto vlada ne može govoriti i ocjenjivati na bilo koji način građane ove zemlje, a mi smo ovdje predstavnici građana? O tome se radi. To nisu demokratski uzusi.